U Medinu je do sada iz Bosne i Hercegovine stiglo 5 grupa hadžija i sve protiče u najboljem redu, a hadžije ne kriju emocije i prenose utiske susreta sa poslanikovim gradom. Prelijepo nam je, već smo se smjestili, u hotelu smo, hotel je izuzetno kvalitetan, već smo počeli obavljati namaze u poslanikovoj džami, a inače sam došao sa suprugom, sinom i snom. Meni sigurno niko nije mogao objasniti ovakvu ljepotu, niti ću ja moći nekom to objasniti, jer to je nešto veličanstveno, nešto se događa, što mi osjećamo, što proživljavamo. U decembru smo bili na Umri i jednostavno smo poželjeli da ponovo dođemo, jer ovo se ne može opisati riječima, kako je ovdje fantastično. To je nešto što čovjek osjeti unutra, u sebi, a ne može se to tako riječima ispisati. Izaslanik Ureda za hadž i umru Izet Efendija Čamđić je nakon sinoćnjeg sastanka sa vodičima najavio aktivnosti koje hadži očekuju u narednim danima. Posjetit će ove znamenitosti Medine koje su u stvari naša historija islama, Uhud, Kibletein, Kuba. Ali svakako bih rekao da je u posljednjim godinama saudijske vlasti su učinile mnogo, mnogo na prezentaciji uopćeno svoje kulture, naše zajedničke tradicije islamske. Recimo, preporučio bih da posjete jedan izvanredan muzej u Medini o poslaniku, o dolasku poslanika u Medinu, o hidžri, o svim tim bitkama gdje ima sve to divno prikazano, simulacije bitki, poslanikovog života, načina gradnje džamije. To je recimo nešto što bi svakako trebalo posjetiti. Pa ja bih naravno preporučio da što više vremena provedu tu pokraj poslanika, da svakako, a to naše hadžije i čine, zijarete poslanikov kabur, da što više vremena provode u haremu džamije, jer harem džamije odmara i duhovno i fizički. Medina je, ja bih rekao, na neki način čarobna u tom smislu da ljudi ovdje, uprkos svim umorima i svim izazovima i svim teškoćima, ipak osjećaju jednu lagodnost, jedno oduševljenje, sreću i uistinu je atmosfera među našim hadžijama na jednom, u vrlo pozitivnom smislu, na zavidnom nivou. Dr. Emir Fazlibegović, koordinator medicinskog tima koji prati bosansko-hercegovačke hadžije, izjavio je kako su sve hadžije dobro, te kako je svega 7 osoba zatražilo ljekarsku pomoć u Medini. Već smo imali nekoliko intervencija i zdravstveni bilten hadžija je prilično dobar, svega negdje 7 njih je zatražilo ljekarsku pomoć tokom ova 3 dana boravka u Medini. I mislimo da ćemo u toku narednog perioda potpuno razviti se i postaviti sve one uzuse koje smo zacrtali da možemo pružiti opštu medicinsku pomoć našim hadžijama. Dr. Fazlibegović je naglasio da su u 2 medinska hotela u kojima su smještene naše hadžije već formirani doktorski timovi sa jednom ambulantom i jednom dežurom.